želim zahvaliti sponzorima koji nas prate kroz cijeli serijal ovih naših digitalnih policy dijaloga, tvrtkama MSD, Roche i Medtronic. A o današnjoj temi će govoriti Emil Frančec ispred tvrtke Cisco, Neven Trbović, Medtronic, profesor dr. Kristijan Vlahovićek, ako sam dobro naglasila, Vlahovićek, mislim da jesam, tvrtka Exaltum. S nama je i profesor dr. Marko Jakopović, pročelnik Zavoda za tumore pluća i sredoprsja KBC-a Zagreb, te Tatjana Prenđa-Trupec, konzultantica u zdravstvu. Ja ću samo uvodno na početku reći, čisto da se možemo već sada nekako u cijelu temu uvući. Ono što znamo da djelotvorno upravljanje zdravstvenim podacima uz korištenje inovativnih tehnologija i digitalnih rješenja naravno treba osigurati kvalitetne, dobro strukturirane, standardizirane i sigurne podatke kao osnovu za daljnji razvoj zdravstvenih usluga i postizanje pune društvene solidarnosti. Ako ništa drugo, evo u zadnjih par dana, nekih tjedan dana, to nam se pitanje ponovo aktualiziralo, nažalost, sa aktualnim zdravstvenim problemima koje imamo. Kada govorimo o ovoj temi, hrvatsko e-zdravstvo ima ključnu ulogu sa svrhom unapređenja upravljačkih kapaciteta pomoću djelotvornije upotrebe podataka u cilju učinkovitijeg upravljanja zdravstvenim sustavom. Solidnu osnovu za postizanje te pametne onkološke skrbi čini centralni zdravstveni informacijski sustav Republike Hrvatske s brojnim funkcionalnostima poput e-recepata, e-uputnice, e-nalaza, e-kartona, preventivnih i drugih panela za podršku nacionalnim preventivnim programima, također podrška za nacionalni program ranog otkrivanja raka pluća, a radi se i na programu za praćenje skrbi za palijativne bolesnike. Tu je i portal zdravlja u sustavu e-građani s pratećom mobilnom aplikacijom, a uskoro i druga napredna rješenja koja uz potencijalnu primjenu umjetne inteligencije i računarstva visokih performansi sve moraju biti s ugrađenom visokom razinom zaštite osobnih podataka i kibernetičke sigurnosti e-zdravstva, te naravno uz unapređenje digitalnih vještina kod zdravstvenih radnika, ali i pacijenata. Upravo na ovu, odnosno ove teme danas razgovaram sa ranije spomenutim našim današnjim panelistima. Krenut ću od vas, gospodine Trbović. Dobrodošli. Evo, dajte nam čisto ovako za početak ukratko svojim riječima, zašto, kao u školi, svojim riječima nam opišite, zašto je važno pratiti ishode liječenja u zdravstvu? Pa evo, prije svega, hvala lijepa na pozivu. Vama, cijenjenim sugovornicima koji nas prate na ovom webinaru. Pa ključna je ova cijela priča oko ishoda liječenja. Znači, mi imamo registre koji su u stvari registri bolesti, registri pacijenata, registri nekih bolesnih stanja, ali ovo što je ključno je da se ishodi prate kroz registre ishoda liječenja. I znači uz ove registre koji su epidemiološki registri, koji epidemiološke podatke prikupljaju, potrebno je znači apsolutno da imamo registre koji će pratiti kroz registre ishoda i to kako pojedini lijekovi funkcioniraju, kako funkcioniraju pojedini medicinski proizvodi, oprema i procedure, kakve rezultate daju, kako bi liječnici, kako bi bolnice, kako bi HZZO kao onaj koji plaća te usluge mogli određene zaključke donositi svaki iz svoje domene, ekspertize i odgovornosti. To su znači glavni razlog zašto nam je to sve bitno, a to sve zanima ne samo ove skupine koje sam naveo, nego to i životno interesira sve nas koji smo svi pacijenti u stvari. Znači ishod liječenja se tiče svakog od nas. A podaci su u stvari potpora za bilo kakvo planiranje, za bilo kakvu reformu, za bilo kakvo kontroliranje troškova i za znači, odluke HZZO u koje smjerove, u koje procedure, koje lijekove, koje medicinske proizvode usmjerava dakle, proračunske sredstva. Dobro, kakva su vaše dosadašnja iskustva u praćenju ishoda liječenja i postoje li možda neke konkretne preporuke kako bi se to moglo još poboljšati? Gledajte, mi imamo vrlo dobru podlogu de facto za sve ovo što navodimo. Imamo CEZIH koji ste sami naveli
imamo registre određene koje već postoje, dijabetes, karcinom, imamo napredak u području moždanog udara i znači to je ono prvo što nam u stvari i treba, znači da imamo za sve te ključne uzroke smrtnosti i invaliditeta, znači to su ključne nezarazne bolesti, znači da tu pokrenemo i da tu imamo registre. I to je već, velim, to je jedna dobra osnova. Druga je CEZIH, treća su znači naši liječnici vrhunski koji to sve mogu iznijeti, a preporuke su u stvari kako dalje pristupiti tome. U principu trebamo podići dalje svijest sudionika, znači i djelatnika ustanova pa i u HZZO-u o važnosti praćenja, znači uključivanjem tih svih dionika u rasprave i konzultacije. Imamo dobar institut u zakonu o obveznom zdravstvenom osiguranju gdje upravno vijeće u stvari može odlučivati, znači o broju i strukturi procedura i o iznosima koji će se za te procedure dodjeljivati, naravno prateći smjernice stručnih društava. Imamo znači zakonska rješenja koja se mogu proširiti na način da se praćenje ishoda liječenja uskladi, odnosno da se uvede kao obaveza, znači da se jednostavno za određene bolesti, odnosno za ove nezarazne ključne možda oboljenja koja su nam kritična iz aspekta zdravstva, iz aspekta demografije i iz svega ostaloga, znači da se to napravi jednom obavezom. Tu je ključno da će definirati pristup znanstvenicima i analitičarima, znači tim podacima, jer znači podaci kao takvi nisu ništa ukoliko se kasnije ne koriste u konkretne svrhe upravljanja i znanosti. Jedan od elemenata može biti uvjetovanje plaćanja HZZO-ovih usluga nakon unošenja podataka u registre. To je jedna od mjera koja može također biti u arsenalu HZZO-a. A ono što je bitno je da se stvore neki preduvjeti da se to sve može isfinancirati. Evo, nama su EU fondovi iza ugla, nacionalni plan za oporavak i otpornost je već odmakao, ide sad kompletna verzija dokumenta u Brisel. Tu postoji, znači e-zdravstvo je tu već uključeno, to može biti dobra podloga da se i registri razvijaju. Isto to će ići i u međunarodni, višegodišnji financijski okvir, to će biti sigurno jedan od prioriteta, tako da imamo dobru bazu i ovdje da se stvari isfinanciraju i mislim da smo na dobrom putu. Hvala vam puno za sada, gospodin Trbović, ostanite s nama jer ćemo vam se vratiti u nastavku. Idemo sad do profesora doktora Vlahovičeka koji će me ispraviti ako uporno krivo naglašavam. Evo za vas pitanje, postoje neki hype pojmovi, među njima su big data, data management. Možete li nam vi odmah na početku objasniti ove pojmove, posebice kada govorimo o njima u zdravstvenom kontekstu? Jel se čujemo? Mislim da nam je nestao sa popisa panelista. On čekat ćemo da nam se ponovo vrati profesor Vlahoviček ovdje među nas, pa ćemo mu se vratiti. Idem sad do gospođe Trupec, ako me ona čuje. Vidim je tu na popisu, nadam se da čuje. Čujem. Dobar dan, odlično. Dobar dan. Ovako, evo za vas odmah, imate jako puno iskustva u radu sa podacima u zdravstvu. Ukoliko imamo na jednom mjestu veliku količinu medicinskih podataka, uz podatke u ishodu liječenja, uz dobru analitičku programsku podršku i uz osiguravanje anonimiziranosti prikupljenih podataka, moguće je raditi razne analize iz kojih se može zaključiti koji postupak, koji lijekovi su neučinkoviti u samom procesu liječenja. Time se za novooboljele pacijente stvara podatkovni sustav kako što uspješnije liječiti određenu bolest. Radimo li to doista i mi tako kroz nacionalni zdravstveni sustav i nacionalno zdravstveno osiguranje? Pa za sada još uvijek ne bih rekla da radimo dovoljno dobro
i dovoljno uopćenito. Naime, mi još uvijek nemamo recimo registre za posebno skupe lijekove gdje bismo, na koje evo sad su nam rekli čak se izdvaja 2 milijarde sa velikim povećanjem u zadnjih 5-7 godina, gdje bi onda uistinu mogli pratiti ishode kod posebno skupih lijekova, gdje bi se dalo onda napraviti i puno bolja preraspodjela tih novaca, odnosno ugovaranje na jedan bolji način sa nositeljima odobrenja lijekova. Dakle, ono što smo napravili bili za hepatitis još davne 2015. prvi put, bilo je plaćanje samo za izlječenje. I u tom kontekstu bi upravo korištenje podataka koji bi nam omogućili da znamo kako je zapravo ishod kod liječenja bi bio izrazito koristan. Ono što je još problem, u Hrvatskoj se generira užasno puno podataka i to prekrasnih, kvalitetnih podataka, pogotovo iz primarne zdravstvene zaštite, i relativno malo se koristi. Mi imamo panele za praćenje kroničnih nezaraznih bolesti, i to ove 3 najbitnije, dijabetes, hipertenzija i KOPV, koji zapravo čine preko 50% svega što se u zdravstvenom sustavu događa i 50% troška u zdravstvenom sustavu, i uz tendenciju isto povećanja i tendenciju na globalnoj razini cijeloga svijeta, jedna potpuna pandemija kroničnih nezaraznih bolesti, i mi imamo 2300 obiteljskih doktora koji upisuju svakodnevno parametre koji se prate kroz vrijeme od 2014. godine. I to je nešto što je toliko bogatstvo za jednu državu, da bi se svaka intervencija mogla upravo izvlačiti temeljem, dakle svaka odluka može biti donešena upravo temeljem tih podataka, a da ne govorimo da Zavod za javno zdravstvo svaku svoju javno zdravstvenu kampanju može upravo krenuti odatle, no to za sad nije tako. Za sad se to uistinu koristi liječnicima za upravljanje svojim kroničarima, kroničnim bolesnicima, i koristi HZZO za plaćanje. Ono što je već spomenuto, dakle, imat ćemo nekakvih 40 milijuna eura iz EU fondova koje su već osigurani, a ovaj cijela nova, dakle, DigiReform koji ide na recovery od COVID-a i tako dalje, još beskrajno puno novaca. Ja ću reći beskrajno kad je Hrvatska u pitanju, dakle puno više nego što mi možemo apsorbirati i iskoristiti, imamo raspoloživo upravo za e-zdravstvo i upravo za informatizaciju, za poboljšanje učinkovitosti, poboljšanje kvalitete, dostupnosti i tako dalje, gdje tu podaci su top prioritet na razini Europske unije. I u tom smislu, i naravno i standardi i tako koji moraju to pratiti, i u tom smislu zapravo bi se trebale skupiti sve snage u Hrvatskoj i iskoristiti to na najbolji mogući način da se integriraju svi sustavi, jer trenutno još uvijek nisu integrirane bolnice u cijeli sustav, još uvijek nema dobre, dakle, tog integrirane zdravstvene zaštite da zaokruži sve one koji skrbe o pacijentu. Kada govorimo o tom nepostojanju one prave integracije, to je jedno od mojih pitanja za u budućnost vama, ali sad ćemo onda doći odmah do njega jer ste se toga dotaknuli. Znači, glavni problem zašto se to ne koristi u svojoj punoći je to što čisto iz nekih tehničko-financijskih razloga, ako sam dobro shvatila. Pa ja bih rekla više organizacijskih. Dakle, pitanje je, Zavod za javno zdravstvo bi već sada mogao krasne, fenomenalne podatke prikupljati i s njima upravljati, no to se još uvijek nekako iz organizacijskih razloga nije dogodilo. A što se tiče tehničkih pitanja, radi se naravno sad na tome da se umreže i bolnice u cijeli CEZIH na pravi način, ali to će sigurno potrajati jer je velika razlika u informatiziranosti bolnica u Hrvatskoj, velika je razlika između jedne i druge i treće bolnice, između jednog, drugog, trećeg odjela unutar bolnice i naravno cijela ta integracija, naravno recimo nemamo hitnu još umreženu, da bi hitna kad pacijent dođe u hitnu mogla vidjeti da li neko ima metalne implantate ili ga smiju staviti na magnet. Dakle, to je nešto što je vrlo plastično vam pokušavamo pisati gdje je ta integracija, spašava živote, a kamoli da pričamo o prevenciji koja je broj 1 u svemu, jer uopće se nećemo na ove krizne situacije, ali u tim kriznim situacijama naravno i ta integracija bi bila još važnija.
I u tom smislu zapravo kod te integracije je izrazito važno da se dobro strateški promisli, a onda dobro uloži. Rekla bih da financijski nije toliko problem, novaca bi bilo iz EU fondova i svih tih mogućih izvora koji postoje, ali treba postojati dobar i human resource unutar sustava i dobar strateški okvir u kojemu će se onda ta integracija potpuno napraviti. Dakle, to je onaj integrirana zdravstvena zaštita je trenutno broj 1 rečenica Svjetske zdravstvene organizacije, Svjetske banke, dakle svih aktera koji uopće promišljaju o zdravstvu. Integrirana zdravstvena zaštita je nešto što će jedino doći do to je univerzalne zdravstvene pokrivenosti, dakle universal health coverage, kojemu zapravo cijeli svijet teži. Koliko smo daleko od tog scenarija, evo ja ću se vratiti na vaš primjer koji je u biti super primjer, imam li ja nešto metalno u tijelu da mogu ići na određenu pretragu, koliko smo daleko od toga, koliko nam je to science fiction, koliko nam je science, koliko fiction? S obzirom da smo još 2009. Napravili jedan odličan CEZIH, koji je, dakle, još od 2003. se gradi, ali 2009. ajmo reći izišao prvi put e-recept, prvi put je izišla e-uputnica prema laboratorijima. Mi imamo jako dobru podlogu, jako dobru osnovu. Naravno, puno toga mora se modernizirati, puno toga se mora standardizirati na razini Hrvatske i tako dalje, ali nama ne bi trebalo puno, niti vremena, niti novaca, da postignemo puno bolju povezanost između svih sustava. Ja bih rekla da nas u nekakvom idealnom svijetu dijeli godinu dana. Mi smo uveli panele za praćenje kroničnih bolesnika unutar 2 mjeseca za 4800 primarnih liječnika. Dakle, može se. Samo je pitanje nekakve i organizacije i prioriteta i ja vjerujem da će se to uistinu i dogoditi u sljedećih nekoliko godina. Jer svi projekti idu u tom smjeru i sada se zapravo već strateški i promišlja da je to jedan od ciljeva, jedan od strateških ciljeva. Hvala vam puno na ovome. Idemo sada do gospodina Frančica, kojeg ispred Siska evo pitam što vi smatrate ključnim da je potrebno poduzeti kada govorimo upravo o ovim stvarima, o implementaciji tehnoloških rješenja koja su potrebna da bi se sustavi povezali i da bi ta razmjena podataka bila dobra i bila sigurna. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav svima koji nas slušaju i kolegama panelistima. Pa ja ću probati nekoliko riječi reći ispred Siska, probat ću nekoliko riječi reći ispred sebe kao pacijenta. Puno toga je dobro napravljeno kroz nekakvih zadnjih 10-ak godina, što je kolegica Tatjana i rekla. CEZIH je dobro zamišljen i nekakva dobra osnova, ali ja bih rekao da nismo dosljedno radili korake nakon toga. Puno tu sad stvari ima, spomenuto je oko baza podataka, skupljanja podataka za nekakve analize, za znanost, za ovo, za ono. Ja pitam gdje je tu zapravo pacijent. Ja sam se potrudio malo i ovih dana pogledati svoj e-karton, gledati kako to izgleda. Ja nisam siguran da se iz mojeg kartona kojeg sam pregledao može baš puno toga vidjeti. Nešto da, primarna zaštita je unijela, bolnice gdje sam bio na nekim intervencijama su nešto unijele, nešto nisu. Dosta je tu nekakvih podataka koji su zapravo samo u nekom PDF-u, u nekim digitalnom obliku koji nije baš raspoloživ za nekakve analize, tako da tu nisam siguran. Cisco kao, ja bih rekao, lider kompanija u svijetu komunikacija i povezivanja sustava, informatičkih sustava prije svega, u svakom slučaju postoji unutar sustava i u HZZO-u i u bolnicama i u primarnoj zaštiti i u svakom slučaju tehnološki mi na puno stvari možemo odgovoriti. Prije svega, prva stvar koju treba postaviti u svakom slučaju, što su već ispomenuli, definirati procese, do kraja definirati sustav i nekakvu strategiju kamo idemo. Pacijent danas želi doći brzo do svojih podataka, razmijeniti te podatke. Ja sam sit, hodao sam ja često, se
pozicionirati kao CISCO i kao pacijent, od liječnika do liječnika, koristeći i naravno taj nekakav državni sustav zdravstvenog kao sustava, bolnice i ostale, koristeći djelomično i privatne poliklinike gdje vi apsolutno, ako je ta privatna poliklinika na tržištu, znači ima licencu Ministarstva zdravstva i koga već treba sve imati, tamo rade liječnici koji često rade i u državi, znači opet su to ovlaštene osobe. Znači, apsolutno ne postoji nikakva mogućnost niti razmjene, ni povezivanja podataka. Mi tu nudimo razna rješenja, od toga da recimo podatak koji je prisutan da negdje 25 do 30% nekakvih liječenja koje su se trebale dogoditi u jednom zadnjih 6 mjeseci, godine dana, zbog ove COVID krize se nisu dogodile. Vani to mjere sa gubicima, ne znam, u 3 mjeseca u Americi se govori oko $200 milijardi gubitaka u zdravstvenom sustavu od nenaplaćenih, znači, pregleda koji su bili zapravo dogovoreni. Kod nas i sami panelisti su rekli novaca bi trebalo biti iz EU fondova, novaca koje mogu omogućiti da pacijent bude u središtu, da pacijent može nekakvim sustavima telemedicine doći do svojeg doktora, da može skedulirati nekakav sastanak, da dobije nekakav podsjetnik na nekakav mobilni uređaj koji je zapravo standard, da 20-ak uređaja po sobi, što je standard u svijetu, nekakvoj prosječnoj bolničkoj sobi koja je povezana na nekakvu mrežu, da ti podaci budu dostupni u sustavu, da ti podaci budu sigurni, da osiguramo da svaki sudionik zdravstvenog sustava, bio to pacijent, liječnik, tehničar, laboratorij, na mjestu gdje skuplja ili dijagnosticira nešto, odmah unosi te podatke koji su onda naravno iskoristivi za dalje. A ne da se to govorimo... Oprostite, moram vas samo prekinuti sa podpitanjem, ali ovo što je malo prije rekla gospođa Trupec, koliki je problem s tim što imamo u Hrvatskoj varijantu gdje je ogromna razlika između informatičke naprednosti od bolnice do bolnice koje čine taj sustav? Je li to problem? Koliki je to problem? Naravno da je veliki problem. Mi imamo trenutno vrlo, ja bih rekao, generalno zastarjelo tehnološku podlogu unutar bolnica, gdje apsolutno ne postoji nikakva standardizacija, ne postoji standardizacija na nivou tih procesa informatičkih. Ja ne govorim o standardizaciji nekog proizvođača, da li je to Cisco, Microsoft ili neko drugi. Ja govorim o standardima koji bi trebali biti prisutni. Uvijek kada se mi kao nekakva kompanija koja nudi svoja rješenja i tehnologiju se sreće uvijek naravno sa nedostatkom budžeta. Sad se spominje novaca ima koliko treba, ljudi nemamo, kao što nemamo ljudi u medicinskoj struci dovoljno, u IT-u bi rekao da je skoro još i gore. Znači, ja nisam do kraja siguran na koji način to mislimo zapravo sve skupa provesti. Standardizaciju je potrebno napraviti, potrebno je izjednačiti te nekakve stvari. Ja sam bio, nažalost, u nekim bolnicama u Hrvatskoj gdje zbilja postoji od odjela do odjela ogromne disproporcije unutar sustava. I kako to poravnati, mislim da to treba biti po meni prioritet, jer mi možemo govoriti o podacima i važnosti podataka. Naravno, podaci su najvažniji. Ja bih rekao, pacijent je najvažniji i mi pacijentu ne nudimo niti djelatnicima koji su nam isto tako jako važni, ne nudimo uopće mogućnost da rade svoj posao na način kako bi mogli raditi. Kako to izjednačiti? Definitivno postoje gotova rješenja, po meni se vrlo lako mogu prijaviti na fondove Europske unije kroz neko sljedeće razdoblje. Ja zbilja mislim i slažem se sa kolegicom Tatjanom da mi možemo to napraviti relativno brzo i postoje i čitav niz firmi na tržištu i kompanija
koje su znači, u informacijskim tehnologijama koje vrlo brzo mogu odgovoriti na te nekakve izazove. I ja bih rekao da uz pravilno pozicioniranje i pristup tim EU fondovima i apliciranje za ta nekakva rješenja, mi možemo relativno brzo podići standard informacijske tehnologije unutar bolnice i svim ovim krasnim ljudima koji rade u zdravstvu omogućiti da puno bolje rade svoj posao. Da, slažem se da bi samim time njihov posao bio puno lakši, a da bi pacijenti dobili bolju skrb. Sukladno okviru za budući nacionalni plan protiv raka postoji vizija da do 2030. godine se uspostavi sveobuhvatna nacionalna mreža onkoloških podataka putem informacijsko-komunikacijske platforme, kako bi svi pacijenti mogli dobiti onkološku skrb sukladno smjernicama, a zdravstveni stručnjaci naravno donositi te odluke temeljene na znanju i informacijama iz upravo te jedinstvene baze podataka o kvaliteti onkološke skrbi. Profesor Jakopoviću, koliko su podaci važni za praćenje i ishode onkološkog liječenja i možda kao potpitanje, čisto ako znate odgovoriti, ako ne, pravite se da ga nisam pitala, gdje smo došli do toga, evo, taj nacionalni plan je usvojen, ako se ne varam, prije nešto malo više od godinu dana, možda 2, nisam sigurna, 2030 kao imamo vremena, ali imamo li neki progres gdje smo došli? Dobar dan svima i hvala na pozivu. Mislim da je problem što smo svi pričali je jako veliki, mi stvarno nemamo puno tih podataka. Mi imamo recimo, ja ću govoriti sad o raku, jer imamo jako dobar registar za rak koji je dobar da kaže koliko imamo bolesnika s kojom dijagnozom, međutim naš registar za rak ne prati ishode liječenja ni terapiju koja je data bolesnicima. Jel? Tako da mi stvarno ne znamo, što je iskomunicirano ranije, mi imamo jako puno skupih lijekova. Najskuplji lijekovi su vjerojatno u ovom trenutku u globalu iz onkološki lijekovi koji stvarno smatramo da produžuju život, mi znamo to iz kliničkih ispitivanja faza 3 i nekih drugih, zbog čega su lijekovi registrirani i došli na listu. Međutim, mi nemamo globalni, uopće ne znamo što radimo s tim lijekovima. Mi pokušamo u svakoj instituciji, mi to nađemo mladog doktora, specijalizanta, onda ga pokušavamo zamoliti da napravi neki rad doktorat, onda mi mjerimo kakav je ishod našeg liječenja. Međutim, mi ne znamo, što je već isto, nemamo standardizirano liječenje, mi ne znamo da li KBC Zagreb gdje radi bolje ili loše od KBC-a Split, mi nemamo pojma, to su sve nekakvi urbani mitovi gdje se kaže da je u Zagrebu bolje nego u Rijeci, Splitu ili Osijeku ili obrnuto, tako da mi stvarno ne možemo se uopće međusobno uspoređivati i ono što je gospodin Frančec rekao, mislim mi ne znamo uopće svaka odjeli radi drugačije, bolnice rade drugačije, mi se moramo pokušati standardizirati. Možda bi to uspjeli kad bi uspjeli dobiti bolje podatke. Ono što je ključna stvar, CEZIH je super, zastario je, ja bih rekao, mi se šaljemo te nalaze u CEZIH i to su nekakve otpusna pisma koje odu u nekakvom PDF-u, ja ne znam kako se mogu iz toga izvući podaci, ja nisam informatičar, ali neko to mora početi prepisivati i pokušati standardizirati nalaze. Mi stvarno to u ovom trenutku, ja pišem nalaz na jedan način, neko drugi piše na drugačiji način i to je PDF. Nema tu obrade podataka ako neko to ne prepiše. Možemo se mi prijaviti na europske fondove, možemo napraviti informatičku platformu, ja se slažem i to će može biti jako brzo gotovo. Međutim, treba razmišljati da nam nedostaje ljudi koji bi prepisivali i upisivali te podatke u neki sustav. Mi nemamo data menadžere kao što imaju recimo američke institucije, gdje neko uzme moje otpusno pismo i prepiše ključne podatke recimo za karcinom pluća, koji potip je to, koji stadij bolesti, koju terapiju je dobio. Mislim, ja to napišem u otpusno pismo, ali ja jednostavno nemam vremena to još u jedan sustav prepisivati ako to ne napravimo standardizirano za sve. To je jedna stvar. A da se samo na drugo pitanje nadovežem, još nacionalni plan za borbu protiv raka, ja mislim da je donesen prošle godine, ako se dobro sjećam, i profesor Budeljak koji je nositelj tog programa već 10 godina priča o tome da moramo napraviti nacionalnu mrežbu, onkološku mrežu, kako bi probali standardizirati te podatke i to nismo uspjeli napraviti ovih 10 godina. Tako da ovih 10 godina se čini dugo, ali 10 godina, znači pričamo, znači bit će 20 godina vjerojatno ako to napravimo 2030. da pokušamo napraviti mrežu i da standardiziramo i naše nalaze i naše liječenje kako bi pacijenti imali benefit, a ne da neko dođe kod mene, ja liječim bolesnika drugačije nego moj kolega u nekoj drugoj instituciji. Tako da mislim da je to nešto što će nam podaci dati. Mi ne možemo, mi stvarno ekstrapoliramo podatke i kažemo imamo super lijekove. Stvarno imamo za onkologiju. HZZO je stvarno zadnjih nekoliko godina jako puno lijekova modernih uvrstili na listu lijekova i bolesnicima su dostupni u Hrvatskoj. Međutim, mi nemamo pojma, ja mislim, što smo dobili s time. U nekoj instituciji je to dobro, u nekoj je lošije, neko daje mimo
u indikaciji, neko daje kontraindikacije lijekove i mislim da bi to što je gospođa Trupec rekla i svi ostali sugovornici, mislim da to je nešto što moramo početi stavljati u neku strukturiranu formu kako bi mogli pratiti ishod tih liječenja. To je stvarno skupa terapija i ako dajemo skupe lijekove u krivoj indikaciji, onda to nema nikakvog smisla, trošimo jako puno novaca. Ja ne znam da li je rješenje da se samo plaćaju lijekovi koji izliječe ljude, u onkologiji je to nažalost još uvijek u većini slučajeva nemoguće, ali to je jedan korak gdje neke zemlje u Europi rade tako da, ne znam, daju 4 ciklusa nekakve terapije, imunoterapije, ajmo reći koja je najskuplja, daju na trošak farmaceutskih kompanija, a onda ako terapija djeluje, onda se preuzima osiguravajuća kuća liječenje. To je recimo u Austriji tako, barem je bilo prošle godine, ne znam sad da li su promijenili nešto, ali to mi ne možemo jednostavno pratiti osim pojedinačnim slučajevima, pa svaki predstavnik klinike i ravnatelj može pratiti u svojoj instituciji, ali mi nemamo pojma kako to izgleda u drugim institucijama. Ja stvarno to ne znam. Dobro, sad ste jedan sivi veliki oblak parkirali tu iznad ovog našeg današnjeg razgovora, ali kada govorimo konkretno, evo recimo o Jordanovcu, na koji način, što konkretno vi radite na koji način upravljate, na koji način se radi taj data management? Ako govorimo o Jordanovcu, sami kažete da ne postoji taj neka mreža, nažalost ne postoji, ali evo kada govorimo čisto o ovome što vi radite. Pa mi to radimo ručno, ja bih rekao, zato što i naš bolnički informacijski sustav to isto baš ne omogućava. Ja ne mogu naći, odnosno ja ne znam na mehanizama, mislim da ne postoji, probao sam to naći, da prema, ne znam, NKB dijagnozi ili ne znam, prema nekim drugim mehanizmima ne mogu baš izvući sve svoje bolesnike, pa onda ja odem na patologiju, recimo i citologiju, onda oni imaju neki svoj informatički sustav koji nije dio bolničkog informacijskog sustava, pa onda oni znaju koji bolesnici su bili dijagnosticirani recimo u 2019. godini, onda ja nađem mlade doktore koji hoće raditi neku znanost ili specijalizante ili studente, onda oni uđu u bolnički informacijski sustav, nađu ta imena bolesnika i vade te naše povijesti bolesti koje su u nekakvom, nisu baš u PDF-u u našem BIS-u, ali su u nekakvom obliku gdje se moraju ručno prepisivati ti podaci, onda radimo mi svoje baze podataka i pokušavamo vidjeti koje su bolesnici dobili terapiju. Mi to stvarno pišemo u naše dijagnoze i dijagnozu i koju terapiju je bolesnik dobio, datum dijagnoze se zna, datum smrti se recimo ili pogoršanje bolesti isto tako zna, međutim to se sve radi ručno i to je jako veliki gubitak vremena i to je sad sve na entuzijazmu nas koji nas zanima kako bi saznali kako liječimo naše bolesnike. I to je nešto što stvarno bi trebalo pokušati standardizirati, mi smo to probali, međutim to su, ja nisam informatičar, ali to su sve užasno veliki troškovi i svaka promjena u BIS-u našem košta, znači kad tražimo neku dodatnu promjenu to sve košta, to naravno zdravstveni sustav, odnosno bolnice ne mogu baš podnijeti svaki put. Znači nije to stvar uopće znanosti, znanost je samo bi izašla iz toga, ja mislim kasnije, ali ovo je samo nešto što ja mislim da našim bolesnicima bi trebali staviti u fokus da se zna ako se liječiš na Jordanovcu živiš toliko, ako se liječiš, ne znam, u Rijeci živiš toliko, onda bolesnici da bi imali najbolji benefit za sebe mogu izabrati gdje bi išli. To rade recimo američke institucije koje kažu nama je 5-godišnje preživljenje liječenja raka pluća toliko, pa onda neku drugu instituciju drugačije, onda bolesnici, kao što u Hrvatskoj imaju pravo, mogu birati gdje misle da im je najbolje. A onda iz toga izlazi sve ostalo. Znači, pacijent je važan, pa ako pacijent duže živi, onda možemo raditi kasnije i znanost i poboljšati struku i ubrzati sve skupa. Ali mislim da nam treba jako puno, to će se zgroziti svi ovi kad dođu u mediji, kad kaže opet imamo povećanje nezdravstvenog osoblja u bolnicama, ali to ne mislim sad na ove koji, ne znam, šišaju travu, šalim se, ispričavam se, mislim to nisam htio uvrediti nikoga, nego jednostavno nam treba netko, rekao je gospodin Frančet, fali nam IT ljudi, fali nam ovih nekakvih data managers, neko mora to upisivati. Ja nisam siguran da zdravstveno osoblje, bilo sestre ili liječnici, imaju još dodatno vremena za dodatni posao da upisuju neki sustav. Osim ako ne bude samo jedan standardizirani nalaz gdje se sve upisuje na isti način. Ovo što se mi pošaljamo u CEZIH, super je to. Gospođa Trupec je rekla da recimo KOPB, da se upisuju podaci. Ja nisam u životu vidio da neko upisuje svaki nalaz spirometrije, recimo FeV1 koji je ključan parametar, to je jedna od najčešćih kroničnih bolesti, da netko upisuje FeV1, da mi možemo pratiti bolesnike kroz zadnjih par godina u kojem smjeru mu se mijenja plućna funkcija. Tako da dio upisujemo, postoje paneli, kao što postoje paneli za rano otkrivanje raka pluća, super, postoji panel, čovjek puši stariji od 50 godina, i bit će upućen na rano otkrivanje raka pluća. Ali da li ćemo mi to uspjeti ispratiti kroz CEZIH? Ne znam, neko mora te podatke upisati u neki standardizirani obrazac.
Zanimljivo mi je sve ovo što ste rekli i pogotovo da se vratimo na početak, ona vaša rečenica po tome da znamo gdje je puno bolje liječenje, je u biti sve jedna urbana legenda jer ne postoje u biti oni pravi podaci za usporedbu. Hvala vam puno za sada, profesore. Nam se uključuje profesor dr. Vlahović. Ako nas čuje, nas čujete? Tu ste. Jeste otišli namjerno ili nenamjerno? Samo se upalite mikrofon, molim vas. Čujem. Ja se ispričavam, evo malo šumu u elektroničkoj komunikaciji me baci na drugu stranu. Sve u redu, nema veze, važno da smo se povezali. Evo, mi smo se već dobrano napričali na ovu temu, a s obzirom da sam se pitanje odmah i za vas, cijelo vrijeme govorimo o podacima, data. Koliko, evo, na primjer, u sada ovom aktualnom COVID-19 pandemije je demonstrirana ta važnost podataka? I nastavno na ovo sada što smo čuli od profesora Jakopovića, da li bismo neke stvari napravili bolje da smo imali tim tih nekih data znanstvenika u trenutku donošenja nekih odluka? Govorili mi o COVID-u ili o nekoj onkološkoj terapiji? Pa mislim svakako, i sami ste odgovorili na to pitanje, data pogotovo sad u ovim okolnostima COVID-a se pokazalo kao ono, i za praćenje, ali i za nekako ono javnozdravstveno predviđanje i za modeliranje, odnosno za upravljanje opće cijelom tom krizom i cijelim rizikom koje nam nosi sama pandemija. I nažalost, evo, situacija kod nas je takva da, za razliku od mnogih drugih zemalja, imamo slučaj da neke od ključnih podataka jednostavno ne možemo pratiti, odnosno nisu javno dostupni. I to nas doista ograničava i u mogućnostima i u opcijama koje su nam na raspolaganju da imamo ono što se zove data driven management ili rational based decisions, odnosno racionalno upravljanje sustavom na osnovu s obzirom na podatke. I evo, naravno, ne samo i u sad ovoj COVID situaciji koja doista se pokazala kao nešto što jako ovisi o podacima, ali općenito, dakle, bilo kakav kompleksni sustav, a sustav zdravstva to definitivno jest, jako mnogo može profitirati od kvalitetnog vođenja podataka i kvalitetne dostupnosti tih podataka za daljnje obrade. Čisto na onom administrativnom sistemu, na administrativnoj razini, a da ne pričamo i nekakvoj onda znanstvenoj i medicinskoj razini koja pomaže i u terapijama i u nekakvoj translaciji same znanosti u medicinskom području. I doista, malo sam uhvatio Marka. Recite, slobodno. Kažem, malo sam uhvatio Marka samo kad je bio pri kraju izlaganja i baš ta nekakva komponenta data scientista koji poznaju i dobro i domenu informacijskih tehnologija, ali i domenu zdravstva, odnosno prirodnih znanosti, ako ćemo malo to proširiti cijelu priču, je po meni čak više ni ne budućnost nego ona sadašnjost na kojoj definitivno trebamo težiti. Dobro, ali s obzirom da smo ranije čuli, a i znamo da pogotovo ovaj administrativni dio u hrvatskom zdravstvu je u biti, reći ću najblaže moguće, nemoderniziran već jako dugo, to bi bio veliki skok u odnosu na njim. S te perspektive govorimo o dalekoj budućnosti. Mi ovdje kažemo da to nije daleka budućnost, da je to ono što je sada potrebno. Koliko je taj dio, rekao je ranije profesor Jakopović, kako opravdati, odnosno ponovno dolazimo u domenu toga, treba nam još nemedicinskog osoblja. Koliko je to taj problem i još u pretpostavku da znamo, čuli smo ranije da su neki panelisti spomenuli da hrvatski zdravstveni u smislu informatizacije nije na istoj razini, da je jedna bolnica negdje u potpuno na drugoj razini od nekih drugih bolnica na drugom dijelu države.
Pa da, mislim, možda to zvuči malo ovako inzistiranje na nekim administrativnim modelima gdje treba više ljudi da administrativno vodi sustav. Ja bi to možda malo okrenuo opet na komponentu, odnosno na aspekt da treba nam više nemedicinskog osoblja, ali ne onog osoblja koje bi zapravo obavljalo sadašnji administrativni posao samo na računalu, nego osoblja koje bi bilo u stanju i integrirati one podatke s kojima bi se u sustavu baratalo i onda omogućiti tom sustavu da puno jednostavnije i efikasnije bude upravljiv. I onda smo dobili nešto. Ako mi sad samo angažiramo ljude koji će u nekakve neučinkovite sustave unositi podatke do kojih se onda opet ne može i na osnovu njih se ne može napraviti nikakav decision making, nikakav sustav odlučivanja, onda je to neefikasno. Onda mi samo imamo praktički vođenje bilježnica, ali na računalu. I to nije nešto čemu treba definitivno stremiti, nego je nešto čemu treba stremiti su sustavi pohrane podataka koji su dovoljno transparentni da se onda do njih može jednostavno doći, da ih se može agregirati, da ih se može obraditi na taj način da nam nešto o sustavu ukazuju, a onda oni moraju biti međusobno kompatibilni između svih ustanova na nekakvoj nacionalnoj ili čak međunarodnoj razini i onda nam ti podaci zapravo nisu više samo podaci, nego i znanje na osnovu kojeg mi možemo taj naš sustav, našim sustavom upravljati i naš sustav mijenjati. Gospodine Trbović, vraćam se ponovno abovo na početak, s vama smo počeli. Ja cijelo vrijeme gledam u sat, vrijeme nam jako brzo curi kao svaki put kada imamo ova virtualna druženja. S vama smo počeli o praćenju ishoda liječenja. Što biste rekli, uvijek se volimo mi kao Hrvatska uspoređivati sa drugim zemljama, bile nam one u okruženju ili ipak nešto dalje od nas. Na čijem bismo primjeru mogli učiti kada govorimo o praćenju ishoda liječenja? Pa mislim da smo u stvari prvo trebali krenuti od profesora Jakopovića, da čujemo prvo pravu osobu na pravom mjestu kako on vidi problematiku, tako da hvala i profesoru Jakopoviću na njegovim pogledima i na iskustvima, apsolutno vrlo vrijedno i poznati smo s time. Što se tiče iskustava iz svijeta, Švedska je alfa i omega vjerojatno registra, imaju ih danas preko 100, jel? To za sve ključna oboljenja. Kod njih stvari isto nisu išle glatko u početku i ono što moramo biti svjesni što se tiče zakonskih rješenja, a i tehničkih rješenja, nema plug and play rješenja koja mi možemo prekopirati i preuzeti u naš sustav. To je svima do sada jasno. Ono što njih razlikuje, ja sam razgovarao s kolegama u Švedskoj koji su upoznati sa problematikom, ja sam upravo iščačkavao sam to da vidim šta je to njih toliko diferenciralo. Zaključak je vrlo jednostavan, odluka. Znači oni su odlučili ići u tom smjeru i konzistentno kroz desetljeća idu u tome smjeru i zato danas nakon tih desetljeća startali su u jednom momentu kad su odlučili da idu. Zato danas se mogu pohvaliti sa toliko registara. Mislim da pred nama su odluka da li ići rješavati sustavno problem, što će uzeti veliko vrijeme. Znači to nemojmo se zavaravati oko toga. Ili možda razmisliti o hibridnom modelu, da radna skupina koja će rješavati model na razini cijelog sustava radi svoj posao, da paralelno radi jedna skupina koja bi ljudima koje je profesor Jakopović nazvao entuzijastima, a to su stvari najjači ljudi u hrvatskom zdravstvu, koji već rade na nekim svojim setovima podataka, koji već imaju određen tip registara, znači da se njima omogući da to ubace u određene fleksibilne arhitekture i da se njima omogući da oni već počnu rastvarati svoje registre paralelno uz ovaj krovni proces koji bi išao da se sustavno stvari rješavaju u cijelom zdravstvu i da bi se onda te dvije točke, da bi se ta dva strima susrela i da se onda ti parcijalni, znači sustavi koji bi po nekakvim centrima izvrsnosti ili po referentnim centrima, znači po najjačim institucijama
već se punili i davali vrijednost i za liječnike u svakodnevnom poslu, u njihovom istraživačkom dijelu za znanost i naravno HZZO. Mislim da to nije loša stvar za razmisliti, da se na taj način ide. Ja znam da kolege iz IT-a gledaju stvari sustavno, to je definitivno najbolji način i to, znači sustavna rješenja su uvijek ona prava rješenja, ali mislim da moramo biti vrlo pragmatični ovdje, poučeni i iskustvima iz zemalja koje su puno organiziranije, imaju puno bolji track record u nekakvim sustavnim reformama i da mislim da trebamo neke svoje zaključke iznijeti i velim, imati svoje rješenje. I još jedan primjer, neću više uzimati vremena, profesor Jakopović je dobro spomenuo, znači što to znači pacijentu. Pacijent želi znati gdje može dobiti najbolji tretman. Imate primjer Engleske, odnosno Velike Britanije, imate website, otvorite interaktivnu kartu, imate semafor po određenom setu procedura. Svaki centar vam ima da li su ishodi liječenja kod njega ispod prosječni, u prosjeku ili iznad prosječni. I onda vi birate, znači po mjestu stanovanja, već je profesor spomenuo, da li vam se isplati za jednu onkološku proceduru potegnuti 100 km ili 200 km dalje, mislim da apsolutno da, ukoliko znate da taj centar pruža takvu uslugu. A da ne kažem da su svi ovi dionici o kojima razgovaramo vrlo otvoreni pitanju prikupljanja podataka iz razloga što znaju da to unapređuje njihovu kliničku praksu. I oni su svi vitalno zainteresirani za to da se mogu unaprijediti, da njihove institucije, ukoliko su u prosjeku, skoče na nadprosječne vrijednosti i da pruže najbolji skrb stanovništvu kojeg ovoga pokrivaju. Imam još barem 3 pitanja za svakog od vas, nažalost vremena nemamo, ali hvala vam puno svima na ovom gostovanju i u konačnici evo završit ću s ovim što je na kraju u biti rekao gospodin Trbović, da se trebamo i želimo se ugledati na Švedsku naravno, a sve kako bismo što manje imali ovih svjedočanstava kao što je rekao profesor Jakopović o tome da u biti sustav onakav kakav bi trebao biti nažalost trenutačno ne postoji, odnosno daleko smo od toga, ali smo se nekako svi, ja mislim, složili da smo optimistični, odnosno da možemo, da kada bi se uzeli u koštac s tim, da bismo to mogli riješiti poprilično brzo. Hvala vam puno još jednom i nadam se u našem sljedećem nekom druženju upravo na ovu temu da ćemo imati neke konkretne pomake u pozitivnom smjeru. Hvala vam puno i hvala svima vama koji ste proveli